Poštovani predsjedniče sa svojim suradnicima, meni je velika čast i zadovoljstvo što vas mogu primiti u gradu Petrinji u jednom protokolarnom dijelu i pozdraviti vas u ime svih svojih suradnika s kojima ste se upoznali na terenu. U svakom slučaju vjerujem iskreno i prijateljski da vaš dolazak će dati u budućnosti i nama na ovim područjima od posebne državne skrbi jedan poticaj, vaš poticaj da vidite u kojim uvjetima prije svega živite. Bili ste sada na obroncima Zrinske gore, to jest na Hrastovačkoj gori, u kojoj imamo neke ambicije i svoje zadaće, to jest projekte koje ćemo zajednički odraditi. Hvala vam i na tome što ste mi dali i što ste nam dali podršku. Dio sredstava koje smo osigurali je od Ministarstva graditeljstva, ta ista naša piramida s kojom obilježavamo 150 godina je simbol svega onoga što smo kao grad kroz generacije koje su dolazile na tu piramidu i kroz, ajmo reći, planinarski dom što smo zacrtali i uspjeli i borimo se, moram vam reći iskreno, prije svega da naš proračun ovakav kakav je, da ne može biti ne znam koliko razvojan, ali da svi skupa koji smo ovdje kao tim radimo bez razlike na političko opredjeljenje, da dođemo do vanproračunskih sredstava koja su vrlo bitna i u zadnjih godinu i pol dana smo radili na jako puno projekata. Možemo se pohvaliti da smo napravili negdje bliže za 450 milijuna gotovih projekata. Jedan od ključnih projekata je komunalna infrastruktura, 72 km odvodnje, 52 km vodovodne mreže, promjena znači vodovodnih mreža i to je negdje oko 56 milijuna eura. Evo, ovom prilikom, ne mogu reći da vas izazivam, ali u svakom slučaju bi volio da nam dadete podršku da ta komunalna infrastruktura ne bi trebala biti nikakva više ovdje proračunska priča ili vanproračunska ili fondovska. Ona bi trebala biti civilizacijska abeceda, to su ovdje ljudi zaslužili, prije svega što smo platili i veliku i ogromnu cijenu u Domovinskom ratu i sve manje više što ste prošli kroz naš grad, vidite da su ostali tragovi rata. Rat je ovdje ostavio svoju pustoš, devastiranu komunalnu infrastrukturu, devastiran grad, a mogu reći ovdje otvoreno, ali i devastirane odnose. Ovdje odgovorno tvrdim da smo opcija koja te odnose gradi, prije svega na temeljima zajedničkog života i da ovdje se ne bavimo velikom i visokom politikom, nego komunalnim stvarima, malim i velikim projektima i idemo s time da projekti i samo projekti. Drugo što mogu reći, i to ovdje što smo imali veliku tragediju, što se nije desila u zadnjih 50 godina, to imali smo 3 puta za redom elementarnu nepogodu, 6 sve skupa, ali 3 koje smo proglasili, preko 25 milijuna kuna je bilo štete. Znači generacije i vrijedni ljudi koji su OPG-ci ovdje tradicionalno ostali su bez svoje imovine, to jest imovine u onom dijelu što su odrađivali kroz usjeve i tako dalje i tako dalje. Mi smo tu dali kao grad iscrpljujuće napore da dođemo do jedne, ajmo reći, razine da ih ponovo vratimo koliko toliko na noge. Evo, to nas je desilo što nije bilo 50 godina, bilo je 3 puta za redom. Znači imali smo tu, bili smo pegule. Još od sadržaja što mogu reći koji su nam problematični, to nam je najveći problem država Hrvatska i Gavrilović. To ovdje moramo otvoriti spor, jer ovo sve što radimo oko infrastrukture, plomba ovdje, plomba ondje, plomba tako dalje, mi ne možemo jednostavno bilo gdje ići zabiti lopatu ili, kako se ono kaže, štihaču, da nemamo problem sa imovinskim odnosima, sa objektima koji su u strogom centru grada, koja je imovina države i koja je opasna po život za građane. To moramo voditi spor sa državom i to nam je malo problem kod nekih objekata. Evo, nažalost to moram reći, ali u svakom slučaju to je proces za ova područja i nadam se da državu koju svi skupa i volimo i cijenimo, da
će ona aktivnije se uključiti i zato vam to i kažem, da nam tu pomognete, jer imamo osjećaj da ponekad država ima svuda, samo nema tamo gdje treba. Evo u tom dijelu ću biti malo i kritičan, ali ne prema vama, nego samo da na neki način dam do znanja. I što smatram da je red da kažem, jer na kraju mislim da se mi ovdje prije svega bavimo politikom, ili tako, i da trebamo zastupati interese, ali vjerujem da i neke stvari niste znali i zato mi je drago da ste došli. Pozvat ću vas i drugi put. Znači 150 godina imamo sada vezano za piramidu, ali večeras ćete biti na Slavulju, što znači da imamo i radni i svečani i jubilarni, znači dijelove koje moramo kao građani čuvati, a to je tradicija, kultura, što je Petrinja potom poznata i zato vam još jedan puno hvala. Evo, nisam prvi put u Petrinji, za mnoge probleme koje ste spomenuli znam u izvjesnoj mjeri, znam za taj zapravo krucijalni spor između države i Gavrilovića. Vi ste žrtva, kolateralna žrtva tog spora i taj spor će se i morat će se riješiti, ja se nadam, relativno brzo. Pokrenuta je i neka arbitraža, vidjet ćemo kako će se te stvari odvijati. Evo, drago mi isto tako da ste ambiciozni i da imate novih projekata. Sad smo bili na mjestu gdje planirate malo ojačati turističku ponudu. To je apsolutno na svaku pohvalu. Međutim, ono što je bitno je to da je očito rat ostavio ozbiljne posljedice. Ovdje sad kad smo se vozili i kad sam dolazio i prošli put i sad, zapravo se evo od centra pa do gore planine se vide posljedice rata. Puno je kuća još razrušeno, stoje tamo, industrije, osim evo Gavrilovića koji se ovako držao, gotovo da je nema. Sve više ljudi odlazi odavde i to je nešto što naravno nije dobro, a ljudi odlaze zato jer su i ovi problemi o kojima vi govorite. Dakle, zaista mislim da je prva ili najvažnija zadaća države u odnosu na Petrinju da se raščiste imovinski odnosi. Ja sam prošli tjedan i ovaj tjedan je što bilo primio vaše sugrađane koji se posebno brinu o upravo ovom aspektu tog spora i svega onoga što je bilo u pretvorbi, privatizaciji i tako dalje. I evo, vrijeme je da država to razriješi. Kada je riječ o infrastrukturi, o ambicijama, posebno kada je riječ o obrazovanju, to je za mlade, čini mi se najvažnije, i novim radnim mjestima, onda naravno ovo što vi, čuo sam da želite pozvati i određene investicije i angažirati evropska sredstva, to jest pravi put. Evo, ja vam želim puno uspjeha, sve što bude moglo pomoći zagovorom, naravno podršku vama i vladi da se riješi problem odnosa sa Gavrilovićem, drugi imovinski odnosi, ali moram reći da možda dolazi vrijeme i da se razmisli kako tretirati sve ove ruševine koje tu stoje i koje su zapravo prepreka razvoju. Spomenuli ste zajednički život, to je nešto što je meni posebno važno, ja do toga posebno držim i mislim da rat ne smije zauvijek biti naš teret. Rat je bio, pobjedili smo u ratu i sad moramo graditi našu domovinu na najvišim standardima ljudskih prava, međusobnog razumijevanja i povjerenja. Evo, i zato vam hvala na svemu što činite.